Na današnji dan, prije točno 25 godina, osnovan je sindikat Preporod. Našu 25-godišnjicu postojanja mi ćemo obilježiti u okviru akcije Boranka, koju je pokrenuo Savez izviđača Hrvatske 26. listopada ove godine sadnjom 9000 sadnica na opožarenim proplancima Mosora. Akcija Boranka pokrenuta već prošle godine. Savez izviđača Hrvatske, Hrvatska gorska služba spašavanja i Hrvatske šume uključila veliki broj i djece i mladih, tisuće volontera koji su sudjelovali u akcijama zapravo pošumljavanja opožarenih područja i posebno u edukacijama po školama, vrtićima. Dakle, to je dizanje informiranosti, osvješćivanje javnosti, općenito važnosti šuma, zaštiti okoliša, protupožarne djelatnosti i tome slično. Zašto 9000 sadnica? Zato što je iza nas 9000 dana, a sindikat Preporod u ovom trenutku broji 9000 članova. Tri su dimenzije te naše akcije. Prva je dimenzija da želimo ostaviti stvarno iza sebe trajan trag. Netko je zgodno rekao, ako mislite godinu dana unaprijed, onda zasadite sjeme. Ako mislite 10 godina unaprijed, onda zasadite drvo. Akcije sadnje odvijaju se u jesen, kada su za to najidealniji vremenski uvjeti. Prošle godine radili smo na padinama Mosora, dakle u okolici Splita i Solina. Taj 26. listopada neće biti kraj, on će biti početak. Zašto? Zato što će o tim sadnicama brigu voditi naši članovi, a isto tako mi ćemo za svakog novog člana našu šumu ponoviti, obnoviti sa jednim novim drvetom. A ono što nam je posebno drago, da ćemo ove godine zapravo proširiti aktivnost i obuhvatiti i područje Zadarske županije, Splitsko-dalmatinske, dakle osim Splita, Solina, idemo sve do Makarske. Nažalost, jako je veliki broj područja koja su izgorjela u onim velikim požarima 2017. I da ovakve akcije provodimo narednih 100 godina, nažalost, ne bi bilo dovoljno da vratimo sve što je nestalo u nekoliko dana. Druga dimenzija naše akcije da se radi stvarno o nečem što je opće korisno. Kad kažemo opće korisno, sindikate nekako prati glas da su zatvoreni u sebe, da vode računa samo o interesima svoga članstva, da ih ne zanimaju širi društveni problemi. Evo, ova naša akcija je dokaz da tome nije tako. Zato nam je zapravo i drago da je došlo upravo do ove suradnje između izviđača i sindikata Preporod, primarno zato što oni okupljaju upravo učitelje, nastavnike u osnovnim i srednjim školama, a ono što nam je izuzetno bitno je da tu edukaciju kroz naše učitelje i nastavnike možemo približiti djeci i mladima i zaista smatramo da je ovo jedan od najboljih načina. I treća dimenzija naše akcije je njezina poučnost. Mi smo učitelji, mi smo nastavnici, mi želimo ovom akcijom poslati poruku svim našim kolegicama i kolegama, učenicima i njihovim roditeljima, drugim sindikatima, svima, da ovim putem treba ići dalje. Kada vi sadite drvo, vi zapravo najčešće znate da će u hladu njegove krošnje uživati neki drugi. Što kaže struka, to se radi. Dakle, ovisno o mikrolokalitetu, sade se u pravilu mješovite vrste, dakle bjelogorične, crnogorične, velim, ovisno o nadmorskoj visini i mikrolokalitetu.
se osvrnete unatrag u ovih 25 godina, mi smo ipak svoj trag ostavili. Ostavili smo ga u našim akcijama, našim štrajkovima, našim prosvjedima, našim referendumskim inicijativama. Ostavili smo ga u sadržajima nekih zakona, propisa, kolektivnih ugovora. I naposljetku, ostavili smo ga svaki puta kada bismo pomogli nekome od naših članova.